Čovjeka se zaljubi, vidi ovoga čovjeka koji je krasan, vidi ovu ženu koja je predivna, uopće se ne sjeća ni boje njenih očiju. Ako pogledaš na drugi pogled, onda nešto doznaš. A ako počneš pregovarati, onda polako ideš u ono što mi zovemo zrela ljubav. Danas ljudi sjede doma za kompjuterom, pa kako će se naći neko preko kompjutera? Ja mislim da je to u redu. Pa mislim da treba se ne zatvoriti kući. Znate, nije velika vjerojatnost da će taj čovjek zakucati na vrata. Muškarci vole taekwondo, karate, košarku. Daj negdje tamo se kreći u tom smislu. Nađi nekoga karatistu, jel? Mislim, to je jedno mjesto gdje ima puno muških